Poštovani gledatelji mreže TV Zagreb, lijepi pozdrav i dobrodošli u naš program, odnosno u još jedno izdanje emisije S gornjega grada. Moj današnji gost je gradski zastupnik HNS-a, gospodin Tomislav Stojak. Dobar vam dan, lijepi pozdrav i dobro nam došli. Dobar dan, hvala vam na pozivu, naravno i pozdrav svim gledateljicama i gledateljima. Imali smo tu priliku prije nekoliko mjeseci također razgovarati u našoj emisiji S gornjega grada o aktualnim temama u gradu Zagrebu. Eto, ljeto je prošlo, ljudi su se vratili s godišnjeg odmora, koronavirus se nije povukla, ali problemi u gradu Zagrebu su i dalje tu prisutni. Pa da, evo, nažalost, živimo u vrlo čudnim vremenima pandemije, naravno i ono postpotresno razdoblje u gradu Zagrebu, tako da zbilja ova godina 2020. mislim da je nećemo po ničem dobrom pamtit. Evo, živimo i u danima kada se pandemija pojačava u čitavoj državi, pa tako i u gradu Zagrebu. Tako, sve veći broj zaraženih i to nam samo govori koliko moramo biti odgovorni i oprezni i koliko zapravo trebamo paziti na sebe, naravno i na druge. Što se tiče problema u gradu Zagrebu, pandemija problema u gradu Zagrebu traje već desetljećima. Nažalost, i trajat će dokle god ćemo imati ovako neodgovornog gradonačelnika, rasipničkog gradonačelnika koji baca naša sredstva u jedan ponor iz kojeg ćemo se jako teško financijski upravljački izvući ako se ovakva politika u gradu Zagrebu nastavi. Ja se nadam da neće, da smo vrlo blizu kraja takve jedne politike. Imao sam prilike nedavno biti na vašoj preskonferenciji kada ste predlagali promjene mjesne samouprave u gradu Zagrebu i tada ste jedne konkretne brojke također iznijeli. Možete li evo reći našim gledateljima o kakvim se brojkama točno radi? Jako mi je drago da počinjemo zapravo s tom temom, jer znate, ono, uvijek je bitno kada ste u nekoj političkoj areni na kojoj god razini, a pogotovo u gradu Zagrebu, da prijedlozi budu konkretni i argumentirani. Dakle, ovaj prijedlog promjene koji sam iznio na preskonferenciji prije 10 dana je zapravo isključivo utemeljen na pokazateljima, na brojkama, na onome što vrlo lako svatko može pogledati. Naravno, utemeljen je taj prijedlog promjene mjesne samouprave na mom osobnom iskustvu rada kao gradskog zastupnika, ali i kao vijećnika u mjesnom odboru u mom kvartu u Rudešu, na Drešnjici. Dakle, da, predlažem promjenu mjesne samouprave u gradu Zagrebu, predlažem da u budućnosti imamo puno učinkovitiju, kvalitetniju i ono što mislim da je izuzetno važno, jeftiniju mjesnu samoupravu u gradu Zagrebu. Ovaj model koji postoji već više od desetljeća u gradu Zagrebu sa 17 gradskih četvrti, sa 218 mjesnih odbora, mislim da je apsolutno pokazao da nije učinkovit, da je loš i da osim što iziskuje velike troškove, uzrokuje velike troškove, on jednostavno je zaboravio građane. Ovo što ja predlažem, vrlo konkretno, je smanjenje broja gradskih četvrti sa 17 na 8. I to ne samo njihovo puko spajanje da bi imali manji broj, nego njihovo funkcionalno povezivanje. Dakle, da nekako budu logično povezane cjeline grada Zagreba, kao što su nekada bile sa nekadašnjim općinama. Pa tako, recimo, danas imamo situaciju gdje imamo dvije Trešnjevke, Trešnjevku sjever i jug. Ja predlažem da imamo samo jednu Trešnjevku, kao što smo nekada imali, koja će biti puno učinkovitija, koja će biti bliža građanima, koja će rješavati probleme građana i sa jedne strane avenije i sa druge strane avenije. Danas imamo dvije Dubrave, Gornju i Donju Dubravu. To je jedna cjelina grada Zagreba. Dakle, ajmo ih spojiti u zajedničku gradsku četvrt kao što je nekada bila. Biće puno lakše rješavati komunalne infrastrukturne probleme građana koji žive. Idemo spojiti kao što smo nekada imali Podsused i Stenjevec. Dakle, imali smo u jednoj općini. Ajmo u centru grada konačno reći da su Donji grad, Gornji grad i Črnomerec, prema mom prijedlogu, jedna cjelina. Dakle, to je takav jedan prijedlog koji ide za time da... Novi Zagreb isto se treba spomenuti. Novi Zagreb je zapravo jedna cjelina. Novi Zagreb je cjelina koja od uvijek bila Novi Zagreb. Dakle, danas da pitate Zagrebčane, ja sam, ajmo reći, rođen u Novom Zagrebu, živio sam u Utrinama. On je najvažniji dio svog djetinjstva. Danas da pitate bilo koga ko živi u Novom Zagrebu, rekao bi vam, ja živim u Novom Zagrebu. Aha, živite na istoku ili na zapadu? Nemam pojma. Vjerojatno bi on 95% ljudi to reklo, garantiram vam. I dakle, ajmo sa tih 17 gradskih četvrti koje se nisu pokazale učinkovite i dobre, ajmo smanjiti njihov broj na 8, idemo smanjiti broj vijećnika koji su tim vijećima gradskih četvrti. Prema mom prijedlogu, umjesto 1600 ljudi koji se biraju u vijeća gradskih četvrti i mjesne odbore, prema ovom prijedlogu, ako idemo u spajanja, taj broj bi se već tim spajanjem smanjio praktično za duplo, na otprilike 800,
idemo smanjiti broj mjesnih odbora koje danas imamo sa 218 na, prema mom prijedlogu, 90 do 92 i tu bi smanjili broj vijećnika koje tamo biramo, otprilike nekakvih 1350 na gotovo nešto manje od 800. Ogromne uštede bi imali i u financijskom smislu, samo na naknadama, ukoliko i ostanu čak na ovoj razini na kojoj jesu danas, a ja mislim da su one jako previsoke, bi uštedili na razini četvrti nekakvih otprilike 4 miliona, a na razini mjesnih odbora, pazite sad ovo, to bi taj iznos koji bi bio tamo bio gotovo 15 miliona kuna. Kada bi te iste naknade u ovako smanjenim četvrtima mjesnim odborima smanjili za 50%, što bi bilo logično, što sam ja već predlagao, i dalje bi ljudi koji tamo rade imaju veću odgovornost, dobivali određenu naknadu, ali bi mi na razini grada Zagreba zajedno u četvrtima i mjesnim odborima mogli uštediti gotovo 30 miliona kuna. Dajte sad zamislite, sa 30 miliona kuna viška novaca u četvrtima i mjesnim odborima, koliko bi se moglo napraviti novih dječjih parkova, koliko bi se moglo urediti školskih igrališta, asfaltiranja ulica koje nisu one velike asfaltire koje grad mora raditi, nego one lokalne kada treba nešto urediti. Koliko bi se moglo urediti novih, koliko bi moglo staviti novih klupica u parkove? Ulaganje u infrastrukturu. Koliko bi moglo kvalitetnijih stvari se napraviti u odnosu na naknade vijećnicima? Dakle, ja apeliram na sve moje kolege u skupštini. Neki od njih su i u Hrvatskom parlamentu, pa su jako glasni bili recimo Zakon o obnovi Zagreba, što je dobro. Ajmo otvoriti javnu raspravu o ovom prijedlogu. Ne samo o mojem, nego očekujem prijedloga nekih drugih. HDZ je u predizbornoj kampanji jako puno pričao da će raditi, da treba u Zagrebu raditi promjenu mjesne samouprave. A ja ih pozivam da počnu ostvarivati taj svoj predizborni program. Isto tako vidim da su kolege iz HSLS-a isto tako za promjenu mjesne samouprave, smatruju da nije dobra. Isto tako čitam objavljeno na društvenim mrežama da su kolege iz kluba Lijevog bloka u Skupštini Zagreb je naš, isto tako inzistiraju na promjenama. Evo, ja sam prvi predložio kao gradski zastupnik jedno svoje viđenje promjene mjesne samouprave. Ponavljam, želim da bude učinkovitija, manja, da bude puno bliža građanima, da uključuje ljude u predlaganje i kontrolu izvršenja i da bude jeftinija. Znači, na taj način ćemo zapravo dobiti puno bolji Zagreb u budućnosti, kvalitetniji i ono što ja mislim da je izuzetno važno, konačno jednu strukturu grada koja će u suradnji sa stanovnicima pojedinih kvartova odlučivati kako se kvartovi trebaju razvijati. Je li još jedna tu zanimljiva situacija? Grad New York ima 10 puta barem više stanovnika od grada Zagreba, međutim i grad New York ima kao i Zagreb 51 zastupnika. To je isto pomalo čudna situacija, ako tako možemo. Da, puno toga je čudnog u našoj, kad gledate državu u cjelini u našoj lokalnoj samoupravi, isto tako puno toga je čudnog u ustroju grada Zagreba. Kao što sam rekao i na presici, mislim da osim u gradu, znači paralelno promjene moraju ići na razini države u gradu Zagrebu. Jer ako država se odlučila, ja se nadam da će vlada nastaviti, Republike Hrvatske nastaviti s ovim svojim najavama o promjeni zakona i smanjenju broja članova predstavničkih tijela, znači u županijama i gradovima i općinama, kao i to da više neće se birati mnogi oni nepotrebni zamjenici župana, gradonačelnika i načelnika. Ja se nadam da ćemo u gradu Zagrebu i broj članova gradske skupštine smanjiti prema prijedlogu kojeg je vlada inicijalno dala, to je otprilike 20%, znači da bi taj broj pao sa 51 na 41. Mislim da ste me vi pitali na presici da li je to i dalje previše. Ja isto mislim da je. Da je i dalje previše, ali je možda dobar prvi korak. Ovakve promjene, je dobre volje. Da, točno. A ovakve promjene koje iziskuju veliku promjenu ustroja pojedine teritorijalne cjeline, a pogotovo kao što je grad Zagreb koji je velika teritorijalna cjelina u Hrvatskoj, se ne mogu napraviti radikalnim rezovima jer može prouzročiti veliki problem u njihovom funkcioniranju. Dakle, ovo je možda prvi dobar korak, ali ajmo i ovaj prijedlog koji sam ja iznio, pa očekujem da će i neke druge političke opcije u Zagrebu iznijeti svoje prijedloge, ajmo otvoriti ozbiljnu javnu raspravu kakvu želimo u mjesnom samoupravu u Zagrebu. Ja smatram da trebamo radikalno promijeniti broj, smanjiti broj gradskih četvrti, mjesnih odbora, smanjiti naknade, smanjiti broj vijećnika koji se biraju i time dobiti puno funkcionalnije, učinkovitije, kvalitetnije, bolje cjeline mjesne odbore i četvrti sa odgovornijim vijećnicima koji će imati puno veću odgovornost, ali onda i dužnost da sa građanima zajedno razvijaju pojedine kvartove. To je isključivi cilj i ja se nadam da će se, ako ništa drugo, barem pokrenuti vrlo ozbiljna javna rasprava o svemu tome. Ja ju iniciram, evo, nadam se da će netko pokazati isti taj interes da budemo odgovorni prema sredstvima građana grada Zagreba.
Što se tiče ušteda koje ste spomenuli malo prije, znači restrukturiranjem mjesta samouprave u Zagrebu mogla bi se uštedjeti značajna financijska sredstva i uložiti u infrastrukturu grada Zagreba, pogotovo u ovim teškim financijskim vremenima. Evo nekakvi svježi primjeri govore da još neke stvari, tako mogu reći, propadaju u gradu Zagrebu, poput Savskog mosta, koji je ozbiljno već uzdrman, ozbiljno očito nagrižen. Također, tu je problemi sugrađana u Šestinskom dolu. Znači, u Zagrebu je u biti sve više i više zapravo problema kada se osvrnemo na pojedine gradske četvrti i pojedine gradske dijelove. Da, ovo su samo neke od primjera koje sam spomenuo. Tu bi se moglo nabrajati mali milion prometnih problema u gradu Zagrebu, prometnica koje su najavljivane svih ovih godina nisu nikada napravljene, a ključne su za kvalitetu prometa, a time i života u Zagrebu. Dakle, da ih sad ne nabrajam od ulice Črnomerec koja je trebala spajati sjever i jug Zagreba na zapadnom dijelu do moje Baštijanove na Trešnjevci koja je 40 godina u planovima i gdje ljudi na toj trasi ništa ne smiju sa svojim kućama i svojom imovinom jer su na trasi prometnice. Dakle, i mostovi da ih ne spominjemo. Dakle, netko će reći u odnosu na proračun grada Zagreba od 8 ili od 12 milijardi, kako ga gledate, da su, ne znam, uštede na naknadama od 30 milijuna kuna kap u moru. Ali negdje moramo početi. Dakle, ja apeliram na to da svako krene od sebe. Ajmo, a i od tih 30 milijuna kuna se nešto, naravno, može napraviti u Zagrebu. Pa sa tih 30 milijuna kuna, vjerujte mi, ja ću u svom dijelu grada na Trešnjici, pa tako i Rudešu, naći minimalno 10 stvari koje ćemo sa tih 30 milijuna kuna napraviti, a koje nisu napravljene zadnjih 20 godina. Počeo od školskog igrališta kraj naše osnovne škole do sanacije pojedinih ulica i kanalizacije gdje ljudima doslovno kanalizacija curi u kuće pri svakoj većoj kiši, do naših sugrađana što ste spomenuli, što je najnoviji primjer loše izvedenih radova na Šestinskom dolu, koji su godinama imali problema s kanalizacijom. I onda su, vidi vraga, investicija koja je krenula u ožujku mjesecu ove godine, Vio je napravio preko svojih izvođača novi javni kanal u njihovom dijelu Šestinskog dola. Znate što se sad dešava? Sad ljudi ne da samo imaju problema s kanalizacijom, nego imaju problema i sa oborinskom odvodnjom, koje do sada nisu imali. Vidite kako se radi. E, to je ona poplava upravo ogoljela, ako tako možemo reći, kada je bila u srpnju mjesecu. Vidjeli smo, dugo nije bilo poplave u Zagrebu, međutim, situacija baš i nije bila bajna. A sada ne bi želio, naravno, niti ja komentirati to previše, međutim, gradonačelnik je nakon toga dao jednu zanimljivu izjavu, koja ipak nekima nije bila toliko smiješna. Znate, vrlo mi je teško, ja sam već nekoliko navrata rekao da uopće ne želim govoriti o gradonačelniku Milanu Bandiću, jer ja smatram da je on prošlost i koja jednostavno treba ostati iza nas. Dakle, još ovih nekoliko mjeseci koliko je on gradonačelnik Zagreba, trebamo odati priznanje što je bio gradonačelnik, navodno najdugovječniji gradonačelnik u povijesti Zagreba, i takvu politiku jednostavno mi ne možemo u budućnosti više, ne smijemo imati, jer grad će jednostavno propasti pod ovakvom politikom. Moram samo to reći da on pri svakoj većoj nedaći u gradu Zagrebu uvijek optužuje nekog drugog. Dakle, uvijek je netko drugi kriv, najčešće su to građani, kao što su bili građani krivi i za štete od potresa. Ponekada i mi novinari znamo biti krivi. Kao što su građani krivi bili za poplave, jer eto, vidi vraga, oni su se usudili živjeti u gradu Zagrebu. Kao što su krivi vi novinari, zato što vi pratite revno gradska događanja i pitate ga neugodna pitanja, njemu se to ne sviđa. Dakle, to je nešto što treba ostati u prošlosti. Dakle, on je još uvijek gradonačelnik, ali mislim, ja iskreno se nadam da ovakvu politiku u budućnosti nećemo imati. Sve ove nedaće koje su nas pogodile ove godine su zapravo pokazale koliko se loše upravlja gradom Zagrebom i koliko zapravo se uopće nije nikada postojala vizija u što se Zagreb treba razvijati. Infrastruktura nam je loša, prvenstveno zato što se u nju nije željelo ulagati. Znate, trenutni gradonačelnik je uvijek bio pobornik da se ulaže ono što vidi, što pršče, kao što su fontane, prskalice i tako dalje, ali nikada ne nije zagovornik onoga da se kopa ispod zemlje, da se uređuju cijevi, bile one kanalizacijske ili neke druge, zato što to ljudi ne vide. I onda mu neće aplaudirati. Mislite, bitna je fasada. Pa da, ali evo vidite, nažalost, ni čak ni to fasade nije uspio riješiti prije potresa, iako imamo pompozno najavljen projekt Zagrebački New Deal, uređenja fasada, nekoliko milijardi kuna, tisuće ljudi koji će se zaposliti, tisuće fasada koje će se urediti. Nažalost, potres je ogolio do kraja tu jednu njegovu politiku. Tako da, ajmo razmišljati o budućnosti, ajmo razmišljati što gradu treba u obrazovnom smislu, što mu treba
u kulturi, što mu treba, što treba dati, osigurati našim poduzetnicima i obrtnicima da bi oni još bolje mogli raditi, jer oni su motor grada. Oni su oni koji, o kojima mi zapravo ovisimo. Dakle, o tim stvarima treba razmišljati, kako poboljšati život naših umirovljenika, zašto u ovih 17 godina njegove ili 20 godina njegove vladavine nije napravljen niti jedan novi dom umirovljenika u gradu Zagrebu, ili recimo, što je tragično za njega kao gradonačelnika, u 20 godina kad je Milan Bandić gradonačelnik, niti jedan, ne kilometar, nego metar tramvajske pruge u gradu Zagrebu nije napravljen. Dakle, to su podaci koji govore o tome kako zapravo se loše postupalo sa ovim gradom. Ja uvijek kažem, znate, Milan Bandić možda je najdugovječniji gradonačelnik grada Zagreba, ali sigurno nije, neće ostati upamćen kao najbolji, a ima jednu veliku nedostatak. On zapravo ovaj grad uopće ne razumije. On ne razumije ovaj grad, nikada ga nije razumio, i to je samo preslikao i na svoju politiku koja jednostavno nije bila na dobro ovoga grada. Što se tiče i same 36. sjednice Zagrebačke gradske skupštine, da se malo sada vratimo na to, bila je to jedna maratonska rekordna sjednica, više od 80 točaka, međutim, vjerujem da je najzanimljivija, ako evo smijem biti subjektivan, najzanimljivija točka definitivno bila taj financijska situacija u gradu Zagrebu, odnosno taj proračun i proračunski manjak, odnosno dug grada Zagreba, prema nekim informacijama 1.300.000.000, neki milijuna kuna, neki kažu 1.500.000.000 kuna, ali nebitno sad koje, da li je 300 ili 500, ali to je jedna zaista zastrašujuća cifra. Da, niste subjektivni zato što ste ovo sugerali, nego ste objektivni jer pratite i znate tako dobro situaciju. Dakle, da, ova sjednica bila je maratonska, možda nije bila najdulja, najdulja je bila ona prije same pauze za ljeto koja je trajala gotovo 3 ili 4 tjedna. Protegla se i do iza parlamentarnih izbora, ali dobro. Ova je bila, što se tiče broja točaka, jedna od najopsežnijih uopće u povijesti gradske skupštine. Na to sam zapravo se referirao. Da, i tu ste dobro primijetili. Dakle, bilo je puno važnih točaka i puno rasprave o nekim oporbenim prijedlozima, ali je ovo najvažnije zapravo je bilo ovo financijsko stanje, izvršenje proračuna za prošlu godinu, i to je ono što je tragično. Tu zapravo vidite svu bijedu gradske politike. 1.300.000.000 kuna su podaci koje imamo na papiru. Dakle, to nije nitko izmislio. Nismo vi ili ja, vi jalni novinara, ja jalni zastupnik oporbeni, rekao gradonačelniku, vi ne znate upravljati naši novci. One, to su podaci koji su vrlo lako provjerljivi, dakle, podaci koje je sam grad Zagreb stavio u izvješće o izvršenju proračuna za prošlu godinu, gdje je ustanovljeno da je minus u gradskoj blagajni 1.300.000.000 kuna. To je zastrašujuća brojka. Ja mislim da si nitko od nas uopće ne može predočiti koliko je to velika rupa u proračunu. Nažalost, tendencije su užasno loše. Dakle, ne samo radi potresa i pandemije. Dakle, tendencije poslovanja financijskog i upravljanja gradom Zagrebom su takve da ćemo mi sada, ako dobijemo na ovoj sjednici koja će ići krajem mjeseca, izvršenje proračuna za prvih 6 mjeseci ove godine, ići ćemo iz lošega u još gore. Dakle, to je nešto što nas treba sve zabrinuti, jer tih 1.300.000.000 kuna rupe u proračunu, to neće nestati. To će ostati u proračunu, nažalost povećavati će se, i to se mora vratiti. Dakle, to se mora nadoknaditi kroz iduće godine i neće biti nimalo lako voditi grad Zagreb nakon sadašnjeg gradonačelnika. Još ono što me zabrinjava je što se na sjednici tada i govorilo, ne samo rupa u gradskom proračunu, mene zabrinjavaju kreditna zaduženost kako grada Zagreba, tako i Zagrebačkog holdinga. U ovome trenutku, prema dostupnim podacima, ta kreditna zaduženost je veća od 4 milijarde kuna, ako ne i više. A i zadužio se za 150 milijuna kuna holding ove godine, a grad Zagreb još za dodatnih 350 milijuna kuna. 350, da, to su ona zaduženja koja idu gotovo svake godine uz proračun. Dakle, vi imate situaciju gdje tih 4 milijarde kuna kreditnog zaduženja, a kažem, vjerojatno je to i više, to je nešto što ozbiljno ugrožava poslovanje holdinga. Vidite njegovo izvješće za prvih 6 mjeseci, gdje su oni u ove godini minus 160 milijuna kuna. Prošlu godinu su završili na papiru sa 60 ili 40 milijuna kuna u plusu. Znači, to nije 160 kuna minus, znači to je više od 200 milijuna kuna zapravo u prvih 6 mjeseci. U sve nepogode koje su nas zadesile, dajte mi objasnite kako možete napraviti 200 milijuna kuna minusa u 6 mjeseci. To samo govori da smo u velikoj opasnosti što se tiče financijskog stanja grada Zagreba i Zagrebačkog holdinga, jer je to jedna posuda. I ono što još dodatno treba nas zabrinuti, stanje Zagrebačkog holdinga u financijskom smislu, znate, Zagrebački holding je komunalno poduzeće grada Zagreba. I ako on ovako loše stoji, apsolutno sve komunalne usluge
će doći u pitanje. Dakle, i odvoz smeća, s kojim i ovako onako nismo pretjerano zadovoljni, do javnog prijevoza tramvajima i autobusima, do svih ostalih komunalnih usluga. I trebamo biti jako zabrinuti i trebamo nekako pokušati jednostavno smiriti ovu situaciju u financijskom smislu, jer ostaće nam, što će nam ostati od Zagreba nakon ovakve politike? Bojim se jako malo toga. E sad, to je još jedna vrlo zanimljiva situacija. Govorili smo sada o zaduženju grada Zagreba. Da se vratimo malo na potres i na sanaciju šteta od potresa, i na taj zakon o obnovi Zagreba. Prema nekim informacijama i izvješćima, oko 26.000 objekata je nastradalo u gradu Zagrebu. Šteta je procijenjena na nešto manje od 90 milijardi kuna, a taj famozni zakon o obnovi Zagreba je u postocima 60-20-20. Što mislite, otkuda gradu Zagrebu ta sredstva onda za sanaciju od potresa? Grad Zagreb ta sredstva nema. To treba jasno reći već sada Zagrepčanima. To je bilo, nažalost, jasno i u samoj proceduri donošenja zakona, da ukoliko ostane ta podjela 60, da će osigurati posto država, 20 grad Zagreb i 20% vlasnici stanova. Bilo je potpuno jasno da grad Zagreb, s obzirom na svoju financijsku situaciju, s obzirom na kretanja financijska grada Zagreba, zaduženost i sve ono što je planirano, ta sredstva nema. On nema ne milijardu, ne 5 milijardi, nego nema tih 15 milijardi kuna koje bi trebalo ili nešto više osigurati. Gotovo dva proračuna sama bi trebalo. Dakle, on to nema jednostavno i nemate uopće mogućnosti ta sredstva osigurati. I zato će, ono što sam znao nekoliko navrata reći, ne želeći stvarati nikakvu svojim izjavama nekakvu paniku bilo kome, ali grad Zagreb ta sredstva osigurati ne može i zakon o obnovi Zagreba, naravno i ove ostale dvije županije, ali mi ovdje govorimo o Zagrebu u kojem živimo, će pasti u svojoj provedbi upravo na gradu Zagrebu, jer grad Zagreb ne može osigurati ta sredstva. Grad Zagreb ne može računati na europske fondove u ovom smislu, zato što to država će raditi. Dakle, vrlo jednostavno. Dakle, ne može sa grad Zagreb za obnovu ne znam što tražiti, kada država kroz razne fondove Europske unije će ta sredstva osigurati, naravno i proračunska. Dakle, u problemu smo ogromnom i zato se bojim se da ovaj projekt obnove grada će zapravo ipak ostati taj jedan beskrajni dan u očekivanju nekog boljeg sutra. Što se tiče financija, grad to neće moći osigurati, ljudi će biti prepušteni sami sebi. Nadam se da će država sa svoje strane, ono što je vlada i premijer što su javno obećali, osigurati sredstva koja će država moći, ali ja i već sada pozivam da razmisle i vrlo ozbiljno porade na tome, na takozvanom alternativnom načinu financiranja obnove Zagreba umjesto grada Zagreba. Jer grad neće moći to osigurati. Nadam se da ćemo to uspjeti, da će se uspjeti naći neko rješenje. Kako, ne znam, to trebaju predložiti oni koji su i ovaj zakon i predložili i usvojili u ostalom. Znači, kada smo već pričali o svim ovim temama i uvijek se nekako nameće još ta tema, kako ja volim ponekada nazvati ti, pod navodnicima, kapitalni projekti u gradu Zagrebu. Evo, žičara je trebala već maltene biti otvorena, stalno se pomicao taj rok otvorenja žičare, sada se još uvijek ne zna kada će točno biti otvorena, međutim, troškovi same izgradnje žičare su u najmanju ruku udvostručeni. Žičara. Ja sam jedan od onih koji, vjerujem i većina Zagrepčana, želi imati žičaru, kao što sam i odrastao u njoj i vozio se na Sljeme, na skijenje, sanjkanje i ostalo. No, ne žičara pod svaku cijenu. A ovu cijenu koju ćemo mi platiti za žičaru, ona će biti astronomska i abnormalna. Za nju smo, to sam rekao na jednoj od presica, puno puta sam o tome govorio, vjerojatno mogli dobiti žičaru do mađarske granice za ovu cijenu koja će ona u konačnici koštati. Dakle, prvi procijenjeni troškovi žičare, ako se malo vratimo u prošlost, su bili između 300 i 350 milijuna kuna. Danas, sa svim troškovima koji su već sada uključeni u njenu gradnju, ona je na minimalno 700 milijuna kuna. Ja sam rekao, i za to je izjave od prije nekoliko mjeseci stojim, bojim se da kada budu spoznati jednoga dana svi troškovi vezani uz žičaru, izgradnju nove žičare, da će to narasti blizu milijarde kuna. To je strašno i to samo pokazuje kako se planiraju stvari u gradu Zagrebu, odnosno kako se ne smiju planirati stvari u gradu Zagrebu. Eto, bilo bi još tu sigurno, zasigurno još puno, puno tema za razgovor, ali vjerujem da će biti prilike nekom drugom zgodom. Gospodine Stojak, hvala lijepo na gostovanju u vašoj emisiji i puno sreće. Hvala vam puno na pozivu. Toliko što se tiče ovoga izdanja emisije Iz gornjeg grada, dragi gledatelji. Ostanite dalje uz program Mreže TV Zagreb. Zajedno ćemo ponovno biti u istome terminu za tjedan dana, a do tada lijepi pozdrav.